te volim, duša zna, draga moja BiH. Ispod BiH gradova, kuće Bosna i Neretva. Hura Drinu doziva, preko vječnih planina. Tu su naša ognjišta, sto put krvju plaćena, sto put krvju plaćena. Mora, puno boli, puno sna, svakoj majci srce zna, sevdah se od tuge tka. Slobodna i ponosna, zemljo naših djedova. Yes,
aplauz muzičkom pravilu profesora muzike Nikada Mišića. Svuda se sunce raša,
Fašista, boraca Narodno-oslobodilačkog rata BiH Kalesija,
Husein Topčagić, ministar unutrašnjih poslova u vladi TK. Vesna Travljanin, direktorica Saveza općina i gradova Federacije BiH. Mithat Husić, načelnik općine Banovići. Mirsad Luhić, ministar trgovine, turizma i saobraćaja u vladi Tuzla Kantuna. I Petar Kujdur, povjerenik općinskog odbora BDA Kalesija. Kao što rekoh, pristigao je veliki broj čestitki, ali ipak za ovu priliku smo izdvojili jednu u kojoj se kaže: poštovani načelniče, povodom Dana općine Kalesija u ime Saveza općina i gradova Federacije Bosne i Hercegovine i moje lično ime, vama i vašim saradnicima ovim putem upućujem najiskrenije čestitke sa željom za uspjeh u daljem radu. Direktorica Vesna Travljanin. Kao što rekao, veliki broj čestitki koji je pristigao, a samim i dolaskom vas, poštovani gosti u ovu salu, dali ste priznanje ovom datumu koji je za općinu Kalesija veoma bitan i važan. Pa evo prilike da u ime gostiju obrati se gospodin Jakup Zukanović, premijer TK. Imajući u vidu sve navedeno, kao i razvojni plan koji Kalesija ima,
za budući period. Kalesija će u vladu Tunas kantona i skupni Tunas kantona uvijek imati iskrenog partnera. Dalje, privredni i kulturni razvoj vaše općine su ciljevi koje vlada Tuzlanska kantona zajedno sa skupštinom, zajedno sa građanima može dostići samo ako zajedničkim snagama i kreativnosti primijemo ostvarenje tog cilja. Proširivanje industrijskih zona i privlačenje investitora zajedničko zadatak općine i kantona, sve u cilju rješavanja naših najvećih problema, problema nezaposlenosti. Rezultati koji su do sada postignuti u općini Kalesija snažna su poticaj nama za ostvarenje ambicioznih planova u budućnosti. Vlada planira ove godine na području općine Kalesije preko 1 konektivnih maraka da investira preko svojih resornih ministarstava, direkcije za ceste i ovo ja ću kazao da smo samo kroz program kapitalnih investicija 220.000 planirali u javnom sektoru osnovnog obrazovanja i nekde oko 580.000 maraka iz ministarstva poljoprivrede, nešto iz direkcije za puteve i ministarstva prostornog uređenja. Moram se ovdje evo prije kraja osvrnuti malo i na izlaganje predsjedavajućeg općinskog vijeća kada je pitanje problem migracije, odnosno odlaska mladih sa područja kako općine Kalesija, Tunas kantona, ali i Bosne i Hercegovine u cjelini. To je zadatak svih nas, kad kažem svih nas, da rješavamo i spriječimo odlazak tih mladih ljudi kao najznačajnijih resursa koji imamo. Dakle, od općine, kantona, federacije, odnosno entiteta, općine distrikta i države u cjelini. Mora se napraviti zajednička integrisana, koordinirana akcija, strategija, znači kojom će se na neki način zaustaviti ili spriječiti, pod navodnicima, ali spriječiti to iseljavanje, odnosno učiniti ga da ono bude u manjem obilju. Vanjske migracije je jako teško ostaviti i ne možemo se nositi sa znači, snažnim ekonomijama u Evropskoj uniji, ali unutrašnje migracije su ono s čime bi se mi mogli, da kažem, evo, pozabaviti i da spriječimo migracije, odnosno oni koji se dešavaju unutar Tuzlanskog kantona, ali i unutar Bosne i Hercegovine. Na tom putu nam treba dakle, koordinirana akcija i treba učiniti određene sistemske mjere i promjene zakona da bi mi činili ovdje neslobodno življenje u Kalesiji ili bilo koje sredini naše kantona, morate imati novac, morate dakle, investirati u infrastrukturu, u ono sve što čini, zatim poticaje, ne znam, privredi, da bi se otvarala radna mjesta, da bi se poticalo zapošljavanje i da bi se podigao nivo proizvodnje, odnosno da bi se na neki način povećao životni standard. Za sve vam to treba novac, da bi se to imali, moramo ovaj postojeći model koji imamo sada, kad je u pitanju fiskalni sistem, promijeniti i usvojiti potrebne reformske zakone. S druge strane, moramo učiniti pravedni raspodjel javnih prihoda, da ne bi imali migracije prema iz periferijih ruralnih sredina, migracije prema Tuzli ili prema Sarajevu ili prema Mostaru ili Banja Luci. Naše opredeljenje vlade Tunas kantona i skupštine Tunas kantona jeste ravnomjeran razvoj Tunas kantona, pogotovo jedinica lokalne samouprave i u tom smislu evo ja želim da na neki način uputim i poruku, znači i načelnicima i gradonačelniku općine grada Tuzla da učinimo dodatne napore kako bismo dakle, privukli investicije i kako bismo kroz ove određene mjere, kažem, spriječili dalje migracije unutrašnje koje imamo u Bosni i Hercegovini. Evo, na kraju želim da buduće projekte realiziramo u dobrim nekim odnosima i cilju poznanja standarda i kvaliteta života u ovoj profesiji. Svim građanima na kraju još želim jednom da zahvalim se na poziv da pristupim današnjoj sjednici i da vam na kraju još jednom čestitam sve na 23. maj dan općine. Hvala vam još jednom. Evo, u narednim minutama obratit će vam se i general Salih Maletić. Izvolite. Dobar
poštovani građani opštine Kalesija, sve vas pozdravljam, posebno našeg gosta iz Republike Hrvatske, generalno konzula Tuzle. Pozdravljam sve zvaničnike sa nivoa države, federacije, kantona i opštine Kalesija, sve pripadnike boračkih populacija i sve građane na području Šitova se. Ovo je poseban dan, ovo je svečana akademija povodom dana oslobođenja opštine Kalesija, opštine koja se prva odbranila na području Bosne i Hercegovine, pošto je bila privremeno zauzeta. Na ovom području vodile su se teške bitke i borci sa područja opštine Kalesija su odbranili ovaj teritorij na glavnom pravcu napada po planu Tepih i po planu Drina tamo prostor. Ovdje je dalo život puno ljudi za ovo što danas imamo i zato je to, evo, na neki način ovo što smo odbranili i posebna žrtva za svoje domove. Da vam kažem da je na ovom području bilo vrlo teško ratovati i kazat ću samo jedan podatak da je u okruženju Kalesije bilo 60 tenkova koji su razmješteni još 1991. godine iz Jastrebarskog. Dva bataljona su bila ovdje u jedinom lugu za Capatama i na obroncima ove planine Jalovine. Posebno na Majevici i tako da. Prema tome, pošto je svečana akademija, ne bih više govorio i oduzmo vrijeme, posebno se sve još jedan pozdravljam. Zahvaljujemo generalu Saletu Mankiću. A evo u nastavku programa, ono što slijedi je predstavljanje članova Gradskog kulturno-umjetničkog društva Kalesije iz Kalesije. Oni će se predstaviti koreografijom Posavina u obrati koreografa Enevera Davutovića. Gledat ćete prvi ansambl.
kada je svijet. U narednim minutama našeg programa poštovane prisutne je u sljedeće čitanje odluke o dodjeli općinskih priznanja. Općinsko vijeće Kalesije je na 14. redovnoj sjednici općinskog vijeća održanoj dana 24. donijelo odluku o dodjeli općinskih priznanja koju ću pročitati. Član 1. U znak priznanja za naročite zasluge građanima, organizacijama, institucijama i drugim fizičkim i pravnim licima koji su se istakli svojim radom, angažiranjem i rezultatima rada, jačanju i unapređenju razvoja općine Kalesija u povodu 23. maja. Dobio je općinsko priznanje medalja sa zlatnim grbom, koju je potpuno potpuno ovi većnici i ova naša struktura što ima ovdje načelnik prepoznaju
kvalitet, rad, kusu Turča, moramo cijeniti ono što imamo u Kalesi. Ako neko misli da je lako što on radi, neko prvo gledati kako je. Sve ono što mi sportisti radimo su velika adrenalinska, ne vjerujte, velika neprospavne noći, sve ono što slijedi da je zapravo rezultat. Evo, još jednom želim se zahvalim svima onima koji su posebno, naravno mojim igračima, i svima nama koji su stali u posebnom izgledu. Hvala vam što ste nam. Koreografija Praznik, izveše drugi ansambl.